S virusima i bakterijama svaki dan je nova borba. Oboružajte se na vrijeme. Isperite nos snagom Jadranskog mora. Aquamaris ispire viruse i bakterije iz nosa koji mogu uzrokovati gripu i prehladu. Prirodna moć Jadranskog mora, dostupna svakome, svaki dan. Aquamaris. Isperite viruse i bakterije iz nosa. U garaži Zagrad B, radnim danom i subotom od 7 do 18 sati, prva dva sata parkiranja 80 centa, treći i svaki sljedeći 80 centa. Od 18 do 7 sati ujutro, te nedjeljom i blagdanom, sat parkiranja 40 centa. Posjetite nas povjerenjem, vaš Zagrad B. Veleoprema, specijalizirana tvrtka za opremanje poslovnih prostora i ureda, namještaj vrhunskih talijanskih proizvođača, modernog dizajna i visoke funkcionalnosti. U ponudi imaju radne i konferencijske stolove, pulteve za recepciju, radne i konferencijske stolce i fotelje, ormare i dodatnu opremu za ured. Veleoprema nudi i namještaj po mjeri. Dobra vam večer. U dnevniku kanala RI večeras pogledajte. Zaposlenici dječjih vrtića Rijeka su šak i more, čiji je osnivač grad Rijeka, idu u štrajk. Znači 25. svibnja je prvi dan štrajka. Sveučilište u Rijeci uz brojne uzvanike obilježilo 50 godina postojanja. 50. obljetnica, velika obljetnica za nas. Još uvijek smo mlado sveučilište prema europskim klasifikacijama. Riječki gradonačelnik komentira ukidanje prireza, čime bi gradska blagajna ostala bez 9 milijuna eura. Taj udar najviše i lako je sa pozicije premijera ukidati prihode, a s druge strane ne voditi računa o rashodovnoj strani proračuna, koja je isto tako bitna i važna. Otvoren je novo uređeni odjel za zaštitu okoliša i zdravstvenu ekologiju Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije. Na ovom odjelu se provodi analize vode, zraka, hrane, predmeta opće uporabe, mora. Baška je godinu počela s jako dobrim turističkim rezultatima. Krevet više tražit će se od petka, razlog je crna ovca. Evo, imali smo sreće da smo nekako nanjušili što bi se moglo dogoditi, tako da smo u biti rezervirali naš mama Č i let 3 puno, puno ranije. Vrijeme sutra djelomice sunčano i uglavnom bez oborine. Puhaće umjerena do jaka bura. Odlučeno je. Zaposlenici riječkih vrtića idu u štrajk. I to od idućeg četvrtka 25. svibnja, jer grad nije ispunio njihove zahtjeve. I sindikata mole roditelje za razumijevanje i potporu. Vrtići će primiti djecu za koju roditelji ne mogu pronaći drugo rješenje tijekom štrajka. Zaposlenici dječjih vrtića Rijeka su šak i more, čiji osnivač grad Rijeka, idu u štrajk. Znači 25. svibnja je prvi dan štrajka. Došlo je do štrajka jer se nisu ispunili zahtjevi od sindikata. To je poštivanje zakona o predškolskom odgoju, članak 51, odnosno izjednačavanje plaća sa plaćama u osnovnim školama. Djeca koja tijekom štrajka dođu u vrtić biti će zbrinuta. Nema odgojno-obrazovnog rada, djelovat ćemo po uputama, odnosno ugovoru o nužnim poslovima. Nema znači roditeljskih sastanka, individualnih razgovora, izleta. Nema alternativnih programa, sportskog programa, engleskog, talijanskog. Znači samo njega skrbi prehrana djece. Gradonačelnik Rijeke Marko Filipović i dalje se nada kako do štrajka neće doći, te da će dogovor biti postignut. Naravno da ćemo nakon izjašnjavanja zaposlenika u vrtićima odraditi naravno još sastanak sa predstavnicima sindikata. Na provedenom referendumu 99% članova sindikata koji su izašli na referendum podržali su štrajk. Moram podsjetiti ako do njega dođe da postoji naravno zakonska obveza prijema djece u vrtićima. Za to su zadužena upravna vijeća, ravnatelji i štrajkaški odbori u vrtićima.
Ukoliko grad ne ispuni njihove zahtjeve, iz sindikata ističu kako su spremni na prosvjed. Sveučilište u Rijeci obilježilo je 50 godina postojanja. Tim povodom u Ekspor drvu na Delti održana je svečana sjednica Senata sveučilišta uz brojne goste i uzvanike. A stigli su i gosti iznenađenja. Pogađate koji? Središnja svečanost dana sveučilišta u Rijeci Dies Academicus održana je u Ekspor drvu na Delti. 50. obljetnica, velika obljetnica za nas. Još uvijek smo mlado sveučilište prema europskim klasifikacijama, ali mi uvijek volimo spomenuti da je naša tradicija i dulja. Znači, 1633. 390 godina tradicije visokog obrazovanja u Rijeci. Predstavnici državne i lokalne vlasti i sami su pohađali članice sveučilišta u Rijeci. Tome mogu i sam posvjedočiti kao jedan od nekadašnjih studenata Pomorskog fakulteta u Rijeci. Sveučilište u Rijeci svojim djelovanjem iskazuje stav da su obrazovanje, znanost i inovacije od ključne važnosti za razvoj društva, ekonomskog rasta i globalne konkurentnosti. Razvoju Rijeke kao grada doprinosi razvoj sveučilišta, a mnogi se nakon studija odluče za život u gradu na Riječini. Sveučilište u Rijeci razlog je naravno i dolaska ljudi u Rijeku, prije svega studenata koji ovdje moraju pronaći nakon završenih studija radno mjesto, zasnovati obitelj, pronaći dom i naravno doprinijeti razvoju grada Rijeke u budućnosti. To ste činili u proteklih 50 godina vrlo uspješno. Dodao je gradonačelnik kako se nada i proširenju kapaciteta na kampusu. Što je jedna zajednička tema o čemu moramo razgovarati i sa Ministarstvom obrazovanja, ali isto tako i koristiti sve europske fondove koji su nam tu na raspolaganju, ali ne bježati naravno i u suradnje sa privatnim sektorom i znam da to sveučilište potiče. Partner sveučilišta u Rijeci je i Primorsko-goranska županija. Ono što je važno reći da se radi o otvorenom sveučilištu, o međunarodnom sveučilištu, o jednom propulzivnom, mladom, ali jakom sveučilištu. Sad, pošto ste vi ovdje svi iz Hrvatske, bilo bi malo nezgodno da kažem najboljem hrvatskom sveučilištu. Iako su politički govornici redom spominjali studente, predsjednica studentskog zbora sveučilišta u Rijeci kritizirala je novi zakon o visokom obrazovanju, kojim se smanjuje broj glasova studenata u odlučivanju, naglasivši kako to nije slučaj s riječkim sveučilištem. Vjerujemo u otvoreno učenje i poučavanje. Što to znači? To znači personalizirane kurikulume, mikrokvalifikacije, priznavanje prethodnog učenja, vertikalna i horizontalna mobilnost. Unatoč bogatoj povijesti visokog obrazovanja u Rijeci, sadašnjosti koja je iznijeta kroz brojke, pogled rektorice fokusira se na budućnost. Jedna riječ se pojavljuje svugdje, a to je promjena. Prilagodba i promjena. Sveučilišta trebaju gledati unaprijed umjesto unazad, koliko god to zahtjevno i teško bilo u našem akademskom svijetu. Riječko sveučilište člani mnogih europskih mreža, a posebno se ponosi članstvom u mreži mladih sveučilišta za otvoreni svijet. Na Riječkom sveučilištu ima preko 16.000 studenata, no posljednjih godina sve više i studenata iz cijelog svijeta, ne samo Hrvatske. To nam je, moram priznati, veliko zadovoljstvo. Mi uistinu razvijamo profil sveučilišta koji je na neki način prilagođen, ono što mi kažemo Gen Z, generaciji Z, znači mladim osviještenim ljudima koji biraju sveučilište sa stavom, koji biraju moderno i inovativno sveučilište i na neki način drago nam je da taj naš riječki val, ako tako smijem reći, raste. Sveučilište je dodijelilo i dva počasna doktorata, Martinu Paulu i Danici Kragić-Jensfeld, koja je svoje školovanje upravo počela na Riječkom sveučilištu. Nakon dodjele grba sveučilišta u Rijeci, dionicima javnog i vjerskog sektora, te Semper Magis za strateška partnerstva, uslijedilo je iznenađenje programa. Nakon gotovo 3 sata svečane sjednice na pozornicu su prvi puta nakon nastupa na Eurosongu izašli Let 3, koji će u četvrtak od 19 sati imati svečani doček na Korzu. Na kolegiju riječkog gradonačelnika predstavljen je prijedlog drugih izmjena i dopuna proračuna grada Rijeke. A bilo je riječi o ukidanju prireza kojim bi riječka gradska blagajna ostala bez 9 milijuna eura prihoda. Na kolegiju gradonačelnika predstavljen je prijedlog drugih izmjena i dopuna proračuna grada Rijeke za ovu godinu. Vezane su za
određeno povećanje i prihodovne i rashodovne strane proračuna. Naime, naši prihodi i primici rastu na 184 milijuna, malo više od 184 milijuna eura, što je povećanje od nekih 8,5 milijuna eura, a rashodi i izdaci rastu na 181, gotovo 182 milijuna eura i povećavaju se za 10,2 milijuna eura ili 6% u odnosu na početni plan. Time su ukupni prihodi veći od rashoda 2,5 milijuna eura. Na rashodovnoj strani proračuna ugrađena su sva ona traženja ili velika većina iskomuniciranih prijedloga sa sindikatima, kako zaposlenih u dječjim vrtićima, tako i u javnoj vatrogasnoj postrojbi. Riječki gradonačelnik komentirao je ukidanje prireza. I lako je sa pozicije premijera ukidati prihode, a s druge strane ne voditi računa o rashodovnoj strani proračuna, koja je isto tako bitna i važna. Time bi riječka gradska blagajna ostala bez 9 milijuna eura. Pa evo, vidim da se o ukidanju prireza dosta raspravljano. Još uvijek nismo čuli konkretan prijedlog. Ja očekujem da kada taj prijedlog bude konkretiziran, da se sjedne i sa udrugom gradova, ali naravno i sa gradonačelnicima velikih gradova, i da se vidi koje su to kompenzacijske mjere koje će, ja se nadam, morati kompenzirati ovaj gubitak. Gotovo 500 tisuća eura iz gradskog proračuna bit će izdvojeno za sufinanciranje projekata iz područja zdravstvene i socijalne skrbi. Prihvaćeno je negdje oko 76 projekata, najviše ih je s područja socijalne zaštite, nešto manje s područja zdravstvene zaštite i dvije udruge koje redovito financiramo, koje se bave zaštitom životinja. Novost u sektoru zdravstva i socijalne skrbi je sufinanciranje programa pružatelja usluga socijalnog mentorstva. Namijenjena je posebno ugroženim skupinama stanovništva, prvenstveno onima koji imaju zajamčenu minimalnu naknadu ili su to osobe sa invaliditetom, a cilj je da tokom tog socijalnog mentorstva da se njih ojača, da ih se neki način uključi u stvari i u svijet rada. Bilo je ukupno 6 prijava, a prihvaćene su dvije. Ona udruge Tera te Centra za kulturu dijaloga. Otvoren je novouređeni odjel za zaštitu okoliša i zdravstvenu ekologiju Županijskog nastavnog zavoda za javno zdravstvo. U obnovu i opremanje prostora uloženo je 830 tisuća eura. Paljenjem destilatora za dušik svečano je otvoren novo uređeni odjel za zaštitu okoliša i zdravstvenu ekologiju Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije. Upravo na ovom odjelu se provodi analize vode, zraka, hrane, predmeta opće uporabe, mora, tako da smo evo i inače bili ne samo regionalni zavod po veličini i važnosti, snažnosti, kapacitetima i organizacijski, danas smo otišli još jednu stepenicu više, zahvaljujući osnivaču, zahvaljujući svim djelatnicima Zavoda za javno zdravstvo. Radovi na obnovi započeli su krajem 2021. a radovi i opremanje odjela završeno je krajem travnja 2023. godine. Ono što je važno reći, postoje samoodrživ, što prije smo proračunski podržavali, pogotovo javno zdravstvene mjere i neke nadstandardne programe koje smo prvi u Hrvatskoj uveli, kao što su prevencije raka dojke, debelo crijeva i tako dalje. Ogroman doprinos Nastavni zavod za javno zdravstvo dao je tijekom trajanja pandemije. Hvala vam prije svega na bitci sa koronom, gdje ste pokazali da ste prvi zavod zapravo, rekao bi, u Republici Hrvatskoj, što su i drugi priznali. Na novo otvorenom odjelu nalazi se 6 odsjeka i 10 laboratorija. Mi smo županija sa najvećim brojem točaka na kojima se more ispituje, to je 270 lokacija. Tako je, dakle, i ove godine. Nadamo se da će i kvaliteta mora u ovoj sezoni kupanja biti na razini prošlogodišnjih, obzirom da zaista cijeli pojas Jadranske obale u Hrvatskoj ima najbolje more za kupanje. U obnovu i opremanje odjela investirano je ukupno 830 tisuća eura. Vrijednost građevinskih radova koji su se izveli u prostoru od 452 četvorna metra iznosi 405 tisuća eura. U namještaj i opremanje prostora uloženo je 203 tisuće, a u laboratorijsku opremu 222 tisuće eura. Općina Baška do sada je ostvarila 46 tisuća noćenja, što je na razini od 98% u odnosu na prošlu godinu. Trenutno se tamo nalazi oko 1000 turista, no uskoro će svi kapaciteti biti popunjeni jer u Bašku stiže Crna ovca, njihova najpoznatija manifestacija.
Baška je godinu počela s jako dobrim turističkim rezultatima. Svi hoteli i kampovi su se otvorili, a najave upućuju na jednu od najboljih sezona do sad. Trenutno smo ostvarili do sada 46.000 noćenja, što je na razini od 98% od prošle godine. Osim toga što je glavna sezona već odavno popunjena, puno više interesa se pokazuje za tu pred i posezonu, što pokazuje da mi razvijamo ovdje turizam u pravom smjeru, razvijamo u smjeru promocije aktivnog i outdoor života. Prema podacima sa e-vizitora u Baški trenutno noći oko 1000 turista. Kiša je nažalost skoro sve potjerala unutar zidova, ali ima i onih hrabrih. I'm very surprised how friendly are the people, how good the food is, and it's well, we never had some bad experience so far. You got good wine, you got friendly people, you got everything it needs. A little bit more sunshine right now. No, već ovog vikenda ovdje će se tražiti krevet više. Razlog je Crna ovca, najpoznatija predsezonska manifestacija u Baški. Evo, imali smo sreće da smo nekako nanjušili što bi se moglo dogoditi, tako da smo u biti rezervirali naš Mama Č i Let 3 puno ranije. Dolaze premijerno u Bašku nakon Liverpoola. Tu će imati svoj prvi nastup nakon Eurovizije. U sklopu Crne ovce Baščani su krenuli sa radionicama obnove svojih mrgara. Iznad ovih naših brda imamo 10 margara, to su naši cvjetovi od kamena, isto tako 5 na otoku Prviću, i naš projekt zajedno sa društvom Sinjali je da obnovimo barem nekoliko od tih 15 što ih imamo. Oni se nalaze, kao što svi već znamo i stalno govorimo o tome, samo u Baški, na Islandu i u Walesu, isto tako otkriveni su i u Švicarskoj. Period od 4. do 6. kolovoza rezerviran je pak za centralnu manifestaciju Ribarski dan. I opet povezano sa morem, tradicijom, to je jedna manifestacija koja se svi mještani najviše veselo godine, osim Crne ovce naravno, ali i svi posjetitelji. Osim toga, tu su i Baška International Guitar Festival krajem kolovoza, koji će po 10. puta ugostiti najeminentnija imena gitarističke hrvatske, ali i svjetske scene. U organizaciji Zajednice tehničke kulture u petak će se na Korzu na manifestaciji Teamwork Days predstaviti učeničke zadruge iz cijele županije. Korza će u petak preplaviti 42 učeničke zadruge s područja Primorsko-goranske županije. Sa ciljem unapređenja i tehničke kulture i promocije i veličanja rada i znanja i sposobnosti tih mladih ljudi koji su svoje slobodno vrijeme potrošili u nešto što će im kasnije biti vrlo vjerojatno korisno u životu, bez obzira čime se budu bavili. Manifestacija se održava pod pokroviteljstvom grada Rijeke i uz potporu Primorsko-goranske županije. A zadaća je naše lokalne zajednice, i to i radimo i to ćemo i raditi, da podržimo taj teamwork, jer to je ono što u našem društvu jako često nedostaje, i trudit ćemo se da kroz ovakve i kroz druge akcije da i u najranijoj dobi razvijamo tu kulturu. U ovogodišnjem programu sudjelovat će oko 200 sudionika s različitim proizvodima. Oni su zbilja navikli da se predstavljaju, da rade rukama. Znamo da je vrlo važno danas imati te vještine koje su pomalo zaboravljene. Tako da, evo, vjerujemo da ćete u petak svi koji dođu i vi koji ste ovdje prisutni uvjeriti se da ono što naše učeničke zadruge mogu ponuditi je iznimno bogatstvo, iznimna raznolikost. Pobjednik prošlogodišnjeg natjecanja postaje formalno domaćin ove godine, a prošle godine je manifestacija po prvi puta održana na Korzu. Naša zadruga ima 12 sekcija koje su vrlo raznolike i svaka na svoj način doprinosi radu naše zadruge. Također, naravno da kod učenika potičemo i zajedništvo i kreativnost, poduzetništvo, međusobnu suradnju. Svečani program otvorenja Teamwork Daysa je u petak u 10 sati. Priželjkujemo dobro vrijeme u petak, jako puno sudionika koji nam dolaze, da nam dođu u Rijeku na sunčano vrijeme, i naravno što više posjetitelja da podrže rad svih zadruga i da vide zapravo koliko djeca od najranije dobi mogu razvijati poduzetništvo i kreativnost. Svi zainteresirani moći će i kupiti same proizvode učeničkih zadruga na Korzu. Program traje do 14 sati. A u petak na Filozofskom fakultetu počinje dvodnevna međunarodna konferencija o industrijskoj baštini. Tema je industrijsko nasljeđe nakon 1945. godine.
Brojni predavači, ali i sudionici okupit će se na 9. međunarodnoj konferenciji o industrijskoj baštini koja je ove godine posvećena industrijskom nasljeđu nakon 1945. godine. U sklopu konferencije sudionike ili odvedemo na nekakav izlet ili ih taj nekakav slobodni program organiziramo. Ove godine koristimo priliku odvesti ih u obnovljeni Art Kvart Benčić. Ne bismo li biti i prezentirali obnovljenu industrijsku baštinu. Dvodnevna konferencija održat će se na Filozofskom fakultetu Rijeka s početkom u 9 sati. Ovo je prva konferencija čija glavna tema je posvećena nekom razdoblju. To razdoblje nam je posebno važno zato jer nije valorizirano, a zapravo nam je dosta blisko, o njemu imamo i neko vlastito iskustvo i vlastito sjećanje. Konferencija podrazumijeva brojne podteme, od industrijskog nasljeđa iz doba socijalizma do pionira poslijeratne industrijske arhitekture. Nakon Drugog svjetskog rata, kada je Europa i fizički, i ekonomski, i politički bila razorena i više nije bila centar svijeta. Međutim, u to doba postoji jedna i baza i volja za stvaranje novoga svijeta. Stvaralo se i gradilo i u to doba prihvaćena je arhitektura funkcionalizma, odnosno internacionalni stil. Konferenciju organizira Riječka udruga ProTorpedo u suradnji s Centrom za industrijsku baštinu. I ovoga ljeta u Medulinu će se održati brojne gastrokulturne i zabavne manifestacije. Jedna od njih je već prepoznatljiva Hook and Cook priča. U fokusu 7. izdanja ove manifestacije, pored morskih delicija, su i žene. Ribarski mol u Medulinu 17. lipnja rezerviran je za Hook and Cook manifestaciju. Riječ je o događaju u sklopu kojega vrhunski šefovi poslužuju morske delicije direktno s broda. U središtu ovogodišnje manifestacije Hook and Cook bit će žene. Najavili su tako danas organizatori događaja koji se organizira već 7. godinu. Što je najbitnije od svega, ove godine smo u principu napravili tu jednu novu, ajmo reći inačicu, gdje smo našu platformu u principu na neki način pružili mladim nadama ženske kuhinje, odnosno mladim šeficama ove sezone, tako da smo se skroz fokusirali na jednu novu priču s Hook and Cookom, gdje ćemo se fokusirati na ženu, na snagu žena u kuhinji, na snagu šefica u kuhinji i samim time ćemo i pozvati neke od regionalnih DJ-ica ove godine koje dolaze iz Slovenije, Beograda i tu iz Hrvatske. Ove godine ćemo i posvetiti malo i meni i naš srdeli, ribi koju u stvari mi najviše lovimo sa našim brodom, tako da ćemo sigurno raditi jelo od naših konzervi koje u Mirni konzerviramo već 3 godine. Tako da će to sigurno biti jedno djela, a ovo drugo ćemo dati druge, visi koja namirnica bude, koja riba bude bila dostupna, to dogovaramo nekih tjedan dana prije, vidi se koja sezona ribe će biti dostupna riba, tako da će one svoj meni napraviti šefice neposredno prije eventa. Drago nam je što su općina Medulin i Medulinski TZ prepoznali platformu Hook and Cook i podržavaju naš brend. Istaknuli su tako organizatori, dok je načelnik općine Medulin istaknuo kako je riječ o manifestaciji koja na jedinstven način oživljava dugogodišnju ribarsku tradiciju. Želim se zahvaliti dečkima iz Hook and Cook što te proizvode od ribe prikazuju i prodaju na sasvim jedan drugačiji način, što je isto uvelike se pokazalo dobro i kod naših mještana koji su do sada konzumirali ribu i proizvode, odnosno sve iz mora na jedan tradicionalni način, a sada to na jedan totalno specifičan način i moderan način konzumiraju tu ribu. Ovaj event puno je više od inovativne urbane ribarske večeri, istaknuo je direktor Medulinskog TZ-a. Ta srdelica naša skromna pod navodnicima zapravo postaje prava morska delicija. Već time dodaju i vrijednosti našem turističkom proizvodu, gdje gost obogaćen iskustvom sudjelovanja i bivanja na jednoj takoj, na takvom eventu, nosi najbolje uspomene i iskustva s naše destinacije. Hook and Cook festival pored Medulina očekuje nas ovoga ljeta 14. srpnja u Banjolama te 12. kolovoza u Rovinju. Toliko za večeras. Hvala na pozornosti i doviđenja do sutra.
oči vam šalju signale da su iziritirane. Pomozite im Bizol S Allergy kapima prirodnog podrijetla, koje trenutno ublažuju simptome alergija, štite oko te imaju praktičnu primjenu. Bizol S. Vjerujte svojim očima. Najviša dnevna temperatura zraka u Rijeci bila je 18 Celzijevih stupnjeva. Sutra će biti djelomice sunčano i uglavnom bez oborine. Puhaće umjerena do jaka bura. Temperatura zraka kretaće se od 12 do 20 Celzijevih stupnjeva. Poduzetnika samo u našoj županiji zapošljava gotovo 65.000 ljudi. Svi zajedno prošle godine uprihodili su više od 45 milijardi kuna. Zanimljive brojke. Ali mi ih to nećemo pitati. Mi ćemo ih pitati nešto drugo. Što ih motivira? Ko su im uzori? Kakvi su gazde? Čega se boje? I koja je njihova bilanca uspjeha? The doctor told me I had to exercise. Well, you know, sedentary life. It's comfortable. I mean, it's very comfortable. You don't have to do anything. You just sit around. Primjećujete kako se s godinama sve manje krećete, a više sjedite? Gledamo TV ili samo sjedimo i čitamo? Znate da biste se trebali kretati, ali nikako da se motivirate. Vrijeme je da se pokrenete i počnete opet živjeti. To možete lako postići s potpuno novim i pristupačnim Vita Rider sobnim biciklom. Vita Rider vam pruža mogućnost umjerenog vježbanja dok sjedite u vašem omiljenom naslonjaču ili stolcu u udobnosti vašeg doma. Istraživanja su pokazala kako sa samo malo više kretanja u životu možete postići ogromnu razliku. Poboljšavate cirkulaciju, dobro je za vaše srce, pomaže vam da kontrolirate tjelesnu težinu, pa čak i da poboljšate ravnotežu i koncentraciju. Vita Rider sobni bicikl vam može pomoći vratiti ono što vam je nedostajalo. Bolje zdravlje, vrijeme s prijateljima i voljenim osobama i sve one aktivnosti koje ste oduvijek htjeli. I feel more energetic. I get out and do more things and I don't have to do anything special to use the Vita Rider. The Vita Rider to me is vital life. It's simple, it's easy and it's painless. Nema više ludih tjelovježbi, nema stresnih rutina. Vita Rider sobni bicikl je lagan i učinkovit. Osjećajte se življe, vitalnije i bolje sami sa sobom. Dopustite da vas Vita Rider učini zdravijima. Hi everyone, I'm Rob Moss. This show is for a very special audience for a very special mission. We want to help those of you who are getting older be healthier and live a longer life. And feel your very best every single day. Our mission is to give you successful aging. It's not like we're 20 years old anymore. You've got to do something positive for your health. As a registered nurse, I work with a lot of older folks, giving them advice on how to stay healthy, help prevent falls, and avoid other serious injuries. The way to do that starts with something very simple, but so many of us just don't do it. It's moving your body. That's right. Just simple movement can change your life for the better. Do you sit too much? Or do you park yourself on a couch or in a chair and watch TV a lot? You want to exercise, but it's so hard to find the time. Or you think, I'm just not that good at getting out there and exerting myself. Well, I have a simple solution to getting you moving. It's the Vita Rider,
and it's the most affordable and simplest way to put movement back in your life. The VitaRider is similar to an exercise bike, but lightweight and compact. Look, it's as easy as, well, riding a bike. But all you do is just find a comfortable chair or sofa and pedal your way to health. Plus, the arm movements are similar to rowing, but extremely moderate. And you can use it with just the pedals or together for both upper and lower body movement. Use the VitaRider anywhere, at home watching TV, sitting at a table reading, even outside on the patio getting fresh air. Remember, our goal with the VitaRider is to get you moving again, without the stress or strain of heavy exercise and without complicated machines or routines. Movement equals health, and the VitaRider will move you. It's simple, it doesn't hurt you, you're not gonna get sore muscles. It's not about muscles, it's about moving. Moving, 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 that's what it's about. I'd recommend it to anybody. You know, if you wanna get living again, this is a way to start. Ne morate ići u teretanu i ne morate se brinuti zbog hladnog, kišnog ili snježnog vremena. VitaRider sobni bicikl možete koristiti kad god želite, u udobnosti i privatnosti vašeg doma. Čvrst je, a ipak lagan. VitaRider je dovoljno praktičan da ga koristite bilo gdje i sklopiv je radi lakšeg spremanja. I want to introduce you to home product specialist Elizabeth Watts. Hi, Elizabeth. Hi, Rob. Thanks for having me on the show today. As a home product expert, it's so important to me to identify quality products that help people get and stay healthy. But as we get older, it's harder for people to stay active. But activity is the key here. The more you move, the better you feel. Exactly. And that's just what the VitaRider can do for you or your loved ones. It gets you moving. Take a look. All you need is a comfortable seat. A chair or a couch will do. The VitaRider is totally adjustable. It will fit to you comfortably, and it keeps your body in the proper position to get the most from the movement. Now, place your feet in the pedals and go. Now, to add more movement, place your hands on the handlebars and begin to turn. It's that simple. I like that you can also use just the lower section by itself, so you can use the VitaRider anywhere. The movement is easy and everyone can do it, but more importantly, it can increase circulation and get your heart rate up a bit. Just a few minutes every day and you'll really feel the difference. Now, Rob, why do you like the VitaRider? With the VitaRider, you move your arms and legs at the same time, moving all the joints in the body from the ankles up to the knees and from the hips up to your shoulder. So in as little as a few minutes a day, you get the movement and low-impact exercise you need to stay healthy and active. What's also fantastic about the VitaRider is that it allows you to start out really slow and then gradually build up. It has a range of resistance, so no matter what condition you're in, beginner to expert, you can easily use the VitaRider and get moving and start feeling great. Plus, after you've put a little movement into your life, you can have a nice relaxing foot massage with these specially designed foot rollers. Their knobbed surface gives you something like a mini reflexology treatment, perfect for increasing circulation in the feet, and a gentle massage at the same time. People who suffer from arthritis pain, or even those who have broken their hip, can benefit from using the VitaRider. The Arthritis Foundation says that even moderate exercise can actually help fight pain. Their recommendation is get moving. If you've thought about doing something to help improve the way you feel and are concerned about your future health, you owe it to yourself to try the VitaRider. And if you have a loved one you're concerned about, the movement the VitaRider can give might be just what they need to get healthier and start enjoying life more. Primjećujete kako se s godinama sve manje krećete, a više sjedite? Gledamo TV ili samo sjedimo i čitamo? Znate da biste se trebali kretati, ali nikako da se motivirate. Vrijeme je da se pokrenete i počnete opet živjeti. To možete lako postići s potpuno novim i pristupačnim VitaRider sobnim biciklom. VitaRider vam pruža mogućnost umjerenog vježbanja dok sjedite u vašem omiljenom naslonjaču ili stolcu u udobnosti vašeg doma. Podesiv je, tako da bez obzira u kakvoj ste formi omogućava da krenete polako i postupno ubrzavate. Čak i umjerena vježba koju postižete s VitaRider sobnim biciklom može jako utjecati na vaše zdravlje. Poboljšavate cirkulaciju, dobro je za vaše srce, pomaže vam da kontrolirate tjelesnu težinu, pa čak i da poboljšate ravnotežu i koncentraciju. VitaRider sobni bicikl vam može pomoći vratiti ono što vam je nedostajalo. Bolje zdravlje, vrijeme s prijateljima i voljenim osobama i sve one aktivnosti koje ste oduvijek htjeli.
Koristite ga bilo gdje. Dogledate TV, sjedite i čitate, pa čak i vani na terasi dok udišete svjež zrak ili slušate glazbu. Možete koristiti i samo dio s pedalama, gdje god to poželite. Uz Vita Rider sobni bicikl dolaze posebno dizajnirani valjci koji vam pružaju nježnu masažu stopala i poboljšavaju cirkulaciju, kao da imate masažni tretman kod kuće. Ne morate ići u teretanu i ne morate se brinuti zbog hladnog, kišnog ili snježnog vremena. Vita Rider sobni bicikl možete koristiti i kad god želite, u udobnosti i privatnosti vašeg doma. Čvrst je, a ipak lagan. Vita Rider je dovoljno praktičan da ga koristite bilo gdje i isklopiv je radi lakšeg spremanja. Koliko vrijedi vaše zdravlje i vitalnost? Nazovite ili posjetite našu web stranicu i naručite odmah Vita Rider sobni bicikl po ovoj pristupačnoj cijeni koju vidite na ekranu. Raspitajte se kod naših operatera i za obročno plaćanje. Dobivate čvrsti, lagan Vita Rider koji se potpuno prilagođava vašim potrebama. Koristite ga za ruke i donji dio tijela ili ga razdvojite i koristite samo za pedaliranje. Jamčimo da će vas opet pokrenuti. Ali to nije sve. U ponudu su uključeni i posebni valjci koji vam poboljšavaju cirkulaciju i opuštaju stopala. Ali ni to nije sve. Poslaćemo vam i praktični Vita Rider ručni monitor. Stavlja se na spravu i prati vaš napredak tako da mjeri vrijeme, broj ponavljanja, prijeđenu daljinu, čak i potrošnju kalorija. Ručni monitor je vrijedan preko 150 kuna, ali uz Vita Rider sobni bicikl vaš je potpuno besplatno. Iskoristite priliku za ovu primamljivu ponudu, jedine sprave koje će vas pokrenuti. Nema više ludih tjelovježbi, nema stresnih rutina. Vita Rider sobni bicikl je lagan i učinkovit. Osjećajte se življe, vitalnije i bolje sami sa sobom. Dopustite da vas Vita Rider učini zdravijima. Ne propustite ovu primamljivu Rondo Shop TV ponudu i naručite odmah. We want to introduce you to Peter Marzilli. He got the Vita Rider for his father. Take a look at their story. His health went downhill. He just became complacent. And I think a lot of us are that way as we get older. We think, hey, this is the way it's supposed to be. We don't have any energy. We stop doing the things we used to do, a lot of things we love to do. And that's what I saw happening with him. Well, you know, sedentary life. It's comfortable. I mean, it's very comfortable. You don't have to do anything.